U hrvatskoj trgovini je zbog krize došlo do preslagivanja i konsolidiranja. Najviše su njome bile pogođene neprehrambene trgovine, a kriza je trajno promijenila navike potrošača. Sada kupci pomnije biraju i cijena im je puno važnija od pojedinog brenda. Proizvodnja i prerada hrane je ključno područje hrvatskog gospodarstva, a rast sektora turizma prilika je za rast i konkurentnosti tog područja. To je rečeno na stručnom skupu Hrana kao brend, kojeg je organizirao Hrvatski klaster konkurentnosti i prehrambeno-prerađivačkog sektora. Ovaj klaster je upravo stoga inicijator izgradnje nacionalnog brenda koji može pomoći jačanju konkurentnosti i proizvodnje hrane. Brend dakle nije samo logo. Jako je važno znati da mi imamo određenu bazu, da mi imamo sektor, da se on jako dostojanstveno drži i bori se za sebe, to je iznimno važno. Znamo da imamo određene kvalitativne oznake, znamo sve, sad smo sve čuli, sve ok, podlogu imamo fantastičnu. Da ne kažem da naši proizvodi stvarno jesu kvalitetni, bila sam po jako puno zemalja svijeta, tamo u nekim opskurnim malim dućančićima morate ući da bi kupili ekološku hranu u kojem, gdje mi kada dođemo na naš plac, na naše tržnice, dobijemo tu hranu bez da se posebno trudimo i bez da ju basnoslovno skupo platimo. Jel? Dakle, mi imamo bazu koju jednostavno moramo sada staviti u uporabu. Jedan od najpoznatijih hrvatskih proizvođača kulena, Tomislav Galović, ističe kako upravo njegov proizvod može biti jedan od prehrambenih brendova Hrvatske, jer to kažu i svjetski kulinarski znalci. Za plasiranje takvih proizvoda, kao što je i naš kulin, svakako je ključan turizam. No važne su i markice i zaštita proizvoda. Francuski kuhari su uzimali od nas svakog proizvođača uzorke, radeći gala večeru. Ja dođem na gala večeru, ne vidim nigdje kulin, mislim sam da neko ukrao, preko ne bi, to su ipak gospoda svjetska. Onda sam vidio da su kuhari na tom velikom stolu stali sve te proizvode svjetske i kulin je bio na vrhu. Pa sam ih pitao zašto, uopće se ne poznali. Kaže, oni su testirali i oni smatraju, dakle ti francuski kuhari, da taj proizvod zaslužuje, doslovce su to svi koji reći, kaže, pijedestal. Znakovi kvalitete upućuju na kvalitetu proizvoda, jamče podrijetlo i upućuju na neku regiju ili zemlju. Time se već dugo bavi Hrvatska gospodarska komora. Ako se malo vratimo u povijest, onda znamo da je Europska unija negdje donijela odluke po pitanju politike kvalitete godinu dana ranije, a recimo mi kao institucija smo krenuli sa vizualnim označavanjem hrvatskih proizvoda 1997. godine. Uz već poznate oznake Hrvatska gospodarska komora priprema i dvije nove, Vina Kroacija i Riba Hrvatske, s kojima će proširiti označavanje proizvoda domaćeg porijekla. U najavi je i uvođenje nacionalnih shema kvalitete i priznavanja dobrovoljnih sustava, što će biti alternativa za proizvode koji ne ostvaruju uvjete za registraciju na nacionalnoj i europskoj razini. Mi kao sustav shvaćamo važnost brendiranja proizvoda koje imamo, shvaćamo kakav je značaj brenda kako na domaćem, tako i na inozemnom tržištu. Međutim, obzirom da mi sad govorimo o hrvatskom brendu, odnosno brendiranju hrvatskog prehrambeno-prerađivačkog sektora i naših proizvoda, mislim da su tu moguće dvije priče. Dakle, moguće je razgovarati o tome gledajući hrvatske regije, a moguće je govoriti o hrvatskom brendu kao brendu za izvoz. Za brendiranje hrane potrebna je strategija i vizija, a potrebni su i mjerljivi ciljevi. Mi zaista imamo iskustvo u dugogodišnjem brendiranju naših proizvoda, više od 60 godina i vjerojatno iz Hrvatske dolazi u području hrane sigurno najjači brend internacionalni, to je Vegeta. To nema uopće govora. Vegeta se danas prodaje u Pekingu, u Dubaju, u Americi već dugi niz godina, tako da mi znamo kako napraviti brend i odnjegovati ga. Kad kažem napraviti i odnjegovati, možda je lako ili lakše napraviti brend, ali odnjegovati nije baš jednostavna priča. Međutim, mi smo to znali raditi zato što smo uvijek znali koga treba pitati. A treba pitati potrošača. Potrošača u Hrvatskoj, potrošača u Austriji, u Poljskoj, u Rusiji. Ne samo da ga treba pitati, treba znati, razumjeti i materializirati njegove želje, navike koje su jasno duboko povezane sa kulturnim nasljeđem.